20 je sati i 30 minuta, dnevnik Vinkovačke televizije počinje. Policija i ove godine provodi akciju Mir i dobro. Oprez pri korištenju pirotehničkih sredstava. Posljedice mogu biti kobne, a i kazne su visoke. Izvrstan odaziv građana na akciju Mladeži HDZ-a Dobro djelo. U susret Božiću župan tradicionalno obišao nekoliko ustanova i darivao njihove štićenike. Osigurani i bonovi za 140 najpotrebitijih obitelji. Svoj doprinos ugođaju dali i djeda mrazovi na konjima. Dobar vam večer. I ove godine uoči božićnih i novogodišnjih blagdana Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske započelo je s provođenjem preventivne akcije pod nazivom Mir i dobro, koja će trajati do 8. siječnja 2012. Prvenstveni cilj ove akcije je povećanje sigurnosti građana za vrijeme proslave blagdana, kada će se na svetim misama i raznim drugim mjestima okupljati velik broj ljudi u organiziranim i neorganiziranim slavljima, te pri tome posebice uz proslavu novogodišnje noći koristiti i velik broj raznih pirotehničkih sredstava, ali i vatrenog oružja. Na sreću, u posljednje vrijeme na našem području nije bilo ozbiljnijih ozljeđivanja uzrokovanih pirotehničkim sredstvima, no uvijek je važno napomenuti neke stvari u svezi s tim. Kao i prijašnjih godina i ove godine tijekom prosinca pojačana je nabavka pirotehničkih sredstava koji će neodgovorni pojedinci nažalost upotrebljavati u zabranjeno vrijeme, ali i na zabranjen i neodgovarajući način. Policija svake godine upozorava u već dobro poznatoj akciji Mir i dobro na neke osnovne odredbe glede korištenja pirotehnike. I naglasio bi da je u svemu ovome najproblematičniji treći razred koji je dopušten za prodaju, a onda i za uporabu u zabavi upravo malodobnih osoba. Kupiti ili nabaviti veću količinu pirotehničkih sredstava trećeg razreda može osoba starija od 18 godina, a uporabiti i ona starija od 16 godina, ali pod nadzorom, jer u protivnom može doći do neželjenih posljedica, pa čak i požara. Takve požare bilježimo ove godine dva slučaja u toj dječjoj igri bez kontrole punoljetnih osoba kada je došlo do požara. Dakle, ozljeđivanja već dugo ne bilježimo. No kako bi statistika glede toga i dalje bila, uvjetno rečeno, povoljna, valja voditi računa o načinu uporabe pirotehnike. Kod rukovanja pirotehnikom budite uz djecu, jer kratkotrajno veselje može imati dugoročne negativne posljedice. Posebno znaju biti opasne neke vrste pirotehničkih sredstava. To su najčešće topovski udari koji su opasni, koji mogu izazivati sigurno ozljeđivanje kakve su već zabilježena ove godine. Na našem području, istina do sada, ove aktivnosti, operativne akcije, ove televizije i svih drugih medija polučili su rezultate da mi već dugo nemamo ozljeđivanja. Da bi tako i ostalo, oprezno. A i treba imati na umu kako su novčane kazne za fizičke osobe od 1000 do 5000, a za prodavače ili organizatore prodaje od 10 do 50.000 kuna. I u nastavku dnevnika družimo se s policijom, no ovoga puta s policijskom upravom Osječko-baranjskom, u čijim je prostorijama povodom uspješne suradnje s Vijećem za prevenciju grada Osijeka, ali i medijima, upriličena medijska konferencija. Predstavljeni su rezultati provedbe policijskih preventivnih projekata i aktivnosti na području ove policijske uprave, a predstavnicima medija uručene su i zahvalnice za suradnju u prezentaciji policijskih aktivnosti te svakodnevnom izvještavanju javnosti o riješenim slučajevima na području policijske uprave Osječko-baranjske. Upravo mediji svojim doprinosom nerijetko pospješuju rad ove uprave, pa je ovo bila prigoda i za zahvalu na tomu. A da je zahvala na mjestu, potvrđuje i statistika koja nedvosmisleno ukazuje na povećan opseg posla za policiju, posebice u vrijeme blagdana. Naime, u samo proteklih 7 dana zabilježeno je 80 kaznenih djela na području policijske uprave Osječko-baranjske. Kao i uvijek, radilo se najviše o kaznenim djelima protiv imovine, znači teških krađa i krađa. Ja bih izdvojio, nažalost, zabilježili smo jedno razbojništvo i jednu razbojničku krađu i ta dva događaja bih izdvojio kao takva koji su i obilježili protekli tjedan. Protekloga tjedna evidentirano je i ukupno 45 prometnih nesreća, od kojih je 13 teže ozlijeđenim osobama. Kada je riječ o prometnim nesrećama sa smrtno stradalim osobama, u 2011. godini zabilježena su 24 slučaja s takvim ishodom. Protekle godine za 12 mjeseci 28 osoba je poginulo. Na području županije, odnosno policijske uprave Osječko-baranjske, protekla godina je inače bila, što se tiče sigurnosti prometa, najsigurnija u prometu. Najmanje je bilo smrtno stradalih, a nadamo se evo da će 2011. nadmašiti.
No kraj godine donio je probleme policijskoj upravi. Unatoč pozitivnim rezultatima, novinari su ponajviše iščekivali očitovanje o trenutnoj aferi koja potresa policijski milje, o tri policijska službenika, a koja je dospjela u ruke USKOK-a. Naime, za jednog policijskog službenika osnovano se sumnja da je počinio kaznena djela zlouporabe položaja i ovlasti, protuzakonitog posredovanja, primanja mita i poticanja na krivotvorene službene isprave. Drugi policijski službenik tereti se za zlouporabu položaja i ovlasti, a treći za krivotvorene službene isprave. U prvom i drugom slučaju policijski službenici do daljnjega su udaljeni iz službe. Jedan od policijskih službenika, a koji je i udaljen iz službe, obavljao je funkciju načelnika jedne policijske postaje na području policijske uprave Osječko-baranjske. Vukovarski HDZ-ovci na susretu s medijima prokomentirali su najavljeno 40% poskupljenje grijanja, koje će Vukovarcima opustošiti novčanike od 1. siječnja. Osim ove teme, o kojoj inače govora bilo na posljednjoj sjednici gradskog vijeća, HDZ-ovci su prokomentirali još neke točke te sjednice. Da je Vukovar opravdano pri vrhu liste najskupljih gradova u Hrvatskoj potvrđuje nažalost još jedno najavljeno poskupljenje i to grijanja za 40% koje stupa na snagu s prvim danom nove godine. Poskupljenje je bilo neminovno jer da do njega nije došlo stvarali bi se još veći gubici u vukovarskom tehnostanu. Mi kao gradsko vijeće smatram da moramo voditi brigu i o tvrtki Tehnostan, ali i o građanima grada Vukovara. Mi kao vijećnici HDZ-a predložili smo da poskupljenje, odnosno teret poskupljenja, ne snose samo građani grada Vukovara. Nažalost, preglasani smo, nismo uspjeli, tako da će poskupljenje cijene grijanja ići, nažalost, ponavljam, na teret građana. Vukovarski HDZ-ovci tijekom susreta s medijima prokomentirali su i razrješenje ravnateljice gradske knjižnice i čitaonice Antonije Kukuljice. Ona je bila na listi za smjenu po dolasku SDP-a na vlast u Vukovaru, što je konačno i učinjeno, a s čime se vijećnici HDZ-a ne slažu. Nažalost, došlo je do tog izvršenja, po nama potpuno neopravdano, nisu se stekli po nama nikakvi razlozi za razrješenje, odnosno za stavljanje te točke koja je na prethodnoj sjednici bila skinuta sa dnevnog reda. Do nikakvih novih detalja nije došlo. Objašnjenje upravnog vijeća zašto je skidalo tu točku sa dnevnog reda je bilo da je ravnateljica na bolovanju, ona je i danas na bolovanju, sa 1.1. ide u mirovinu, mislimo da se radi o nekim drugim stvarima i mislim da nećemo stati na ovome. Kap koja je prelila čašu u redovima HDZ-a je postavljanje pozornice na središnjem gradskom trgu na kojem se nalazi bista prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. HDZ-ovci su zbog toga reagirali tijekom aktualnog sata današnje sjednice. Postavili smo pitanje gradonačelniku kada će skloniti binu kojom je zaklonio evo spomenik prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. Mislim da smo stvarno dobili odgovor nedostojan grada Vukovara, gradonačelnika grada Vukovara i institucije kao što je gradsko vijeće, da će se maknuti kada bude klizalište bude završilo sa svojim radom. Barna ističe kako će HDZ u gradu pokrenuti postupak uklanjanja pozornice zbog koje građani prije nekoliko dana nisu mogli doći do biste i odati počast prvom hrvatskom predsjedniku povodom obljetnice smrti. A mladež ove stranke bila je izuzetno aktivna proteklog vikenda organiziravši veliku humanitarnu akciju nazvanu Dobro djelo, a koju su proveli na Vinkovačkoj pješačkoj zoni. Prikupljali su odjeću, hranu, obuću, igračke i sve što može pomoći siromašnim obiteljima. U akciju se uključio velik broj građana, a HDZ-ovoj mladeži partneri u akciji bili su Gradski ogranak HDZ-a, Zajednica žena HDZ-a Katarina Zrinski i Udruga Regionalni centar za ljudska prava. Već prvoga dana akcije skladište je bilo puno vreća s odjećom, obućom, hranom i igračkama. Unatoč lošem vremenu građani su od jutra pristizali s vrećama i kutijama punih stvari. Drugi dan ista priča, građani su dolazili punih ruku, noseći sve što mogu dati, a što će nekome značiti jako puno za ove blagdane. U principu akcija ne bi bila uspješna da nije bilo dobrih ljudi koji su od sebe odvojili odjeću koja im više nije potrebna. Isto tako donosili su puno hrane, puno odjeće, puno igračaka dječjih koji će zasigurno biti izvanredno za mnogo obitelji, nažalost, kojima je u ovim trenucima potrebno. Pomoći može baš sve jer neke obitelji nemaju niti ono najosnovnije. Od hrane, brašna, ulja, šećera pa do odjeće. Za bilo koji uzrast. Božić je vrijeme kad su ljudi osjetljiviji na patnju i na imaštinu drugih, stoga je uspjeh ove akcije bio očekivan. Ipak količina koju su ljudi darovali jako je iznenadila i razveselila. Mi smo
očekivali da će biti odaziv dobar. Pokušali smo u tjedan dana maksimalno dati sve od sebe, jer tako da to promoviramo putem svih medija, koji, ali nismo očekivali da će ovoliko dobar odaziv biti, izvanredan odaziv. U znak zahvale za dobro djelo, mladež je za građane pripremila kuhano vino, no svima je zasigurno najveća nagrada što znaju da će zbog njih nekome ovaj Božić biti puno veseliji. Za veseliji Božić u ustanovama Mala Terezija, Dječjem domu Sveta Ana te osnovne školi Josip Matoš u Vukovaru zaslužni su županovi darovi. A jučer su, kao i proteklih godina, konjanici iz Satira uz pomoć Gatalinke pripremili prigodni program u gradskom parku za sve mališane. Nakon toga se, zajedno s vukovarsko-srijemskim županom Božom Galićem, zaputili ka Maloj Tereziji. Tamo je poklone uz župana i konjanike dijelio i vinkovački dogradonačelnik Tomislav Šarić. U Centru za rehabilitaciju Mala Terezija jučer je bilo posebno veselo. Razlog je iščekivanje djed Božićnjaka, i to više njih. Za to vrijeme oni su na drugom kraju grada već razveseljavali okupljene mališane. Veliku pomoć u tome imali su od članova kulturnog centra Gatalinka. Tiho pada snijeg, ko perjene pila, a prijatelje tam veselimu se svak. Već šestu godinu za redom 15-ak jahača iz konjičkog kluba Satir odjeveni u djed Božićnjake nekoliko dana pred Božić okuplja se u parku i dijeli prigodne poklone. Nakon toga kreću u posjet štićenicima Male Terezije. Štićenicima ovo blagdansko vrijeme predstavlja pravo veselje jer znaju da nisu zaboravljeni. Sretni su i veseli, inače ovih dana jako nas puno posjećuju i udruge i škole i predstavnici sportskih udruga i udruga koji se bave sa osobama sa posebnim potrebama. U svečanom fijakeru i ove godine s njima stigao i župan s poklonima. Ovo su dani darivanja u očekivanju našeg najvećeg blagdana Božića, pa onima kojim najpotrebnije županija i ove godine pokušava razveseliti, pa evo i po tradiciji u ovaj dom dolazimo zajedno sa konjičkom udrugom i veselimo sve ove koji su u domu ovdje. Štićenike je posebno veselilo što su ulozi djed Božićnjaka njihovi dobro poznati prijatelji s kojima već 6 godina odrađuju terapijsko jahanje. Vidjeli ste to oduševljenje, veselje. Mi smo jednostavno prijatelji, mi smo se s njima povezali i ta suradnja ide dalje, iće i nadam se. Mi tijekom cijele godine surađujemo, tako da je to jedna kruna naše suradnje. Zahvaljujemo se županu što je u ova krizna vremena, kad znamo svi kako je teško, našao načina da naše korisnike uveseli. Za kraj zajednička fotografija za uspomenu i naravno božićne pjesme. Osim Male Terezije, župan nije zaboravio niti dječji dom Svete Ane, kao ni polaznike jedine samostalne škole za djecu s posebnim potrebama, osnovne škole Josipa Matoša u Vukovaru. I njih je darivao, s obzirom da mnogi niti u vrijeme Božića nemaju za osnovne potrebe, župan Galić za 140 najpotrebitijih obitelji koje su od njega tražile pomoć, osigurao je bonove u vrijednosti od 300 do 1000 kuna. Iza nas je i četvrta nedjelja do Šašća. U posljednjem smo tjednu priprave za naš najradosniji blagdan. Pravi uvod u nadolazeće blagdane božićni su koncerti, održani u Đakovu i Privlaci. Svoj tradicionalni božićni koncert održala je Klapa Slavonika u Samostanskoj crkvi Presvetog srca Isusova u Đakovu. Klapa Slavonika osnovana je u ožujku 2008. godine, a njezini članovi pjevaju klapske, dalmatinske, slavonske, narodne i sakralne pjesme, najčešće u a cappella izvedbi. Već 3 mjeseca nakon osnutka klapa je imala svoj prvi javni nastup, a ubrzo slijede pozivi za sudjelovanje na raznim manifestacijama. Kao i dosadašnjih godina, oduševili su svojom izvedbom božićnih pjesama. Koncert hrvatskih tradicijskih božićnih pjesama i kolendi u izvedbi Studentsko-kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić imali su prilike čuti okupljeni u crkvi Svetog Martina u Privlaci. Studentsko-kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić osnovano je 1948. godine u okviru Sveučilišta u Zagrebu. U proteklih 60 godina djelovanja društvo je stalno širilo svoju djelatnost, osnivalo nove sekcije i pripremalo sve zahtjevnije programe. To je stalno privlačilo nove članove, zadržavajući svoje otprije aktivne i podupureće članove i tako učinilo veliku obitelj vrijednih stvaralaca koji su pronijeli duh hrvatske umjetnosti i kulture diljem Europe i svijeta. U Privlaci su podsjetili na božićne pjesme gotovo svih hrvatskih krajeva.
A pored humanitarnih akcija i blještavih izloga, božićnom raspoloženju definitivno pridonose i blagdanski partiji, kojih ovoga vikenda nije nedostajalo u gradu na Bosutu. Tako je primjerice klub Vanila bio domaćinom fashion partija. Dok je na drugom kraju grada, točnije u poliklinici Zeus, održan beauty božićni parti, na kojemu su uz već postojeće tretmane predstavljeni najnoviji trendovi na temu estetske dermatologije. Kako stati na kraj naslagama koje ćemo dobrim dijelom prikupiti u ovo vrijeme, najbolje znaju iz High Care centra Zeus. Poliklinika je povodom blagdana upriličila druženje s građanima te im predstavila najnovija dostignuća u njezi tijela i lica. Ponajprije se ističe mezoterapija lica. Ovdje se radi sa odličnim preparatima i sa strujem. Znači, to je odlična prednost same takve metode, jer nije invazivna, ne radi se pomoću iglica. Osim toga, tu su i aparati za limfodrenažu. Svi koji žele mogu preoblikovati i uljepšati svoje tijelo po priznatom njemačkom modelu. Vječnoj borbi protiv celulita, ljepši bi spol zahvaljujući modelu Vargnes trebao stati na kraj. To je njemački brend koji je koncipiran tako da radi najbolje i najjače na terapiji celulita. Međutim, i druge stvari se rade, znači učvršćivanje vezivnog tkiva, kao podizanje grudi, ne kirurški, bezbolno, bez noža, podizanje stražnice, tretmani lica. Model je to kojemu nisu odolili niti ponajbolji svjetski poznati sportaši. Vargnes je tako sastavni dio opreme nadaleko poznatih sportskih klubova u istoj mjeri kao što je botoks sastavni dio hollywoodskih kuloara. Međutim, trend zatezanja i otklanjanja godina s lica sve više postaje traženi na istoku u Lijepe naše. Hialuron na bazi hialuronske kiseline je jedan resorptivni filer koji se koristi u tretmanu bora i nekim drugim estetskim procedurama. Uz tretman hialuronom, tretmane botoksom, te sve ostale operacije iz domene estetske i plastične kirurgije, da li u lokalnoj ili općoj anesteziji. Zapadnjačke estetske vrijednosti polako ali sigurno postaju uobičajenom pojavom na prostorima Lijepe naše. Ukoliko želite osjetiti dašak hollywoodskog sajma taština ili pak samo poraditi na zdravlju, a samim time i dobrom izgledu vašeg tijela, prva postaja na putu prema unutarnjoj i vanjskoj ljepoti definitivno vam treba biti poliklinika Zeus. I to je bilo sve što smo vam pripremili u večerašnjem dnevniku. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Ugodnu večer želi vam ekipa informativnog programa VTV-a.